21. listopada 1991. na području općine Hrvatska Dubica, nedaleko od sela Bačina, pobunjeni Srbi počinili su jedan od najstrašnijih zločina tijekom oružane agresije na Hrvatsku. Iako je većina civila napustila to područje, oko 120 seljana Hrvata, mahom starije dobi, ostalo je živjeti i nakon okupacije u selima oko Hrvatske Dubice, Cerovljanima i Bačinu. Više od mjesec dana nakon okupacije čelnici lokalnih Srba pomno su isplanirali zločin. Sastavljen je popis preostalog stanovništva hrvatske nacionalnosti te izdana zapovjed za njihovo uhićenje. Na intervenciju rodbine i prijatelja uhićenika koji su bili privatno povezani ili u srodstvu sa Srbima, pušteno ih je 10-ak. Preostalih 56 zatočenih civila, najvećim dijelom žena visoke životne dobi, autobus je prevezao iz vatrogasnog doma u Hrvatskoj Dubici prema Bačinu. Umjesto na obećanu razmjenu, pripadnici milicije SAO Krajine, postrojbe Kalina iz Komogovine, pod zapovjedništvom zloglasnog Steve Borojevića, zvanog Gaddafi, likvidirali su ih. Ubijeni su automatskim oružjem, a tijela su ostavljena uz rijeku Unu. Poslije, kako se smrad počeo širiti, bagerima su pobacana u rupe uz obalu. U tom razdoblju uhićen je i likvidiran i veći broj civila iz Bačina, Dubice i Cerovljana na nepoznatim lokacijama. Potpuno precizan popis pobijenih ne postoji, a bageri su do neprepoznatljivosti izmasakrirali njihova tijela. Do danas su identificirani posmrtni ostaci samo 45 osoba. Stevo Borojević, koji se istaknuo brojnim zločinima na području Banovine, poginuo je, a neki od zločinaca osuđeni su u odsutnosti. Ipak, za najveći ratni zločin nakon Ovčare, počinjen u agresiji na Hrvatsku, nitko nije odgovarao. Zločin u Bačinu ostao je u sjeni drugih srpskih zločina na području Hrvatske, iako je počinjen u cilju etničkog čišćenja, a na određeni način može se smatrati i genocidnim, jer je proveden planski i organizirano. Nakon zločina, lokalni čelnici kolonizirali su područje Hrvatske Dubice, nastanjujući Srbe iz okolnih područja, Bosne i Hercegovine i Srbije.